A mi se vraćamo razgovorima u studiju. Moj idući gost je župan Osječko-baranjske županije i potpredsjednik HDZ-a Ivan Anušić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Prije nego krenemo na konkretnu temu izmjene izbornih jedinica, osvrnimo se još jednom na taj popis stanovništva i zapravo tu demografsku katastrofu, odnosno taj minus od 400.000 stanovnika koji je zapravo najizraženiji u upravo slavonskim županijama, dakle na području Slavonije i najveći odljev stanovništva. Kako preokrenuti trendove i kako ljude vratiti u Slavoniju? Trendovi se ne stvaraju preko noći, tako da ih nećemo niti vratiti preko noći. Ono što želimo da demografski obnovimo ne samo Slavoniju. Četiri slavonske županije su u prve četiri koje imaju najveći odljev, još je čini mi se Ličko-senjska i mislim da je Sisačko-moslavačka također u jako lošoj situaciji. Problem je cijela Hrvatska sa demografijom. Znači ne samo Slavonija. Slavonija ima najveći postotak, ostatak Hrvatske ima također određene postotke. Mislim da smo na razini Hrvatske nekih 9,5%. Tako. E sada, kad govorimo o tome, imamo znači problem generalno cijele Hrvatske, ne samo Slavonije, ali očigledno da kad onda to pogledamo malo detaljno, da vidimo iz kojih područja ljudi u pravilu odlaze, iseljavaju ili jednostavno nema ljudi, da li su iseljavani, da li jednostavno natalitetom koji ne raste, nego biti većim mortalitetom, nego natalitetom, onda dobijamo slike koje dobijamo. I ako ćete primijetiti i vidjeti, to su u pravilu ruralni dijelovi i granični, pogranični dijelovi Republike Hrvatske. E, to je nešto za ozbiljno razmišljati. Zašto? Zato što Hrvatska u budućnosti ne može biti samo Zagreb. Ne možemo imati velike centre oko koje će se okupljati stanovnici i žitelji, a ruralne dijelovi koji se nalaze uz granice, u ovom slučaju Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, ostavljati praznim. To je prvenstveno i sigurnosno pitanje, nacionalne sigurnosti broj 1 po meni, i u tom smjeru se trebaju raditi ozbiljne promjene demografski, ne samo sa mjerama koje su već donešene, a vlada je prvo biti donijela konkretne demografske mjere, za razliku od mnogih onih vlada koje su to mogle nisu donosile, ali očigledno da to nije dovoljno. Mi moramo mijenjati zakone, moramo mijenjati poreznu politiku prema tim dijelovima Hrvatske gdje će se omogućiti, olakšati čovjeku, investitoru, gospodarstveniku, život, investicija, gdje će mu biti jeftinije na kraju krajeva živjeti. I onda na taj način ojačavati i snažiti to područje. To je problem u ovom trenutku ogroman za Hrvatsku. To nije problem samo Hrvatske. To je problem cijele Europe, na kraju krajeva cijele sjeverne hemisfere zemlje, ako hoćete. Demografski depopulacija je prisutna u svim zemljama. Da, to je problem, okay, ali kada govorimo o Slavoniji, kako konkretno tu, da li su to porezne politike, da li su to posebni zakoni baš za Slavoniju? Ne samo za Slavoniju. Okay. Znači, ne bi Slavoniju stavljao sada je Slavonija, pa sad ništa dalje. Znači, mi govorimo o Dalmatinskoj Zagori, govorimo o Lici, govorimo o Banovini, govorimo o Posavini, govorimo o Podravini, govorimo o području koje Srijemu, na kraju krajeva, istoku Hrvatske kao takvom da u globalu, ali imamo problem i dolje. Pogledajte kakav nam je presjek stanovništva kad govorimo o Dalmatinskoj Zagori uz bosansku granicu, bosansko-hercegovačku granicu gore, gdje su potpuno, znači još je depopulacija veća nego u Slavoniji. S tim da je većina jednostavništa naravno prišla je prema moru, prema obali gdje je lakše gdje se lakše živi, razvijenije, tako je, da. I u pravilu, znači moje mišljenje, moje razmišljanje, o tom je potrebno naravno imati političku senzus, kao što sam bio i puno. Postoji par stvari za šta moramo svi zajednički stav. Interes nacionalni broj jedan je svakako demografija svake zemlje, pa tako i Hrvatske. Nema nas puno, ima nas jako. Sada nas je ispod 4 miliona i mi to moramo početi oporavljati. Poreznom politikom, tako je. Olakšicama, poreznom politikom koja će omogućiti kad netko stavi na stol investiciju i kaže da meni jeftinije ovdje par miliona kuna investirati recimo u Dalmatinsku Zagoru, gore negdje oko Knina ili negdje gore oko Iloka ili negdje gore u Baranji, nego ići u Zagreb kao što je na kraju krajeva ili ne znam velike centre kao što je Split, Zagreb, Rijeka, na kraju krajeva i Osijek kao takav, govorimo o ruralnim dijelovima, pograničnim dijelovima koji se moraju i mogu razviti na taj način. To je dugoročna politika, to je politika konsenzusa, dugoročna koja mora biti apsolutno potvrđena sa svih strana, ne dovoditi u pitanje nakon 2 ili 3 godine, pa reći ok, to je sad donijela HDZ-a vlada, sad ćemo mi iz SDP-a ili ne znam iz Mosta, mi ćemo to sada ići rušiti ili to ne valja, mi ćemo to drugačije. Ne, to je strategija koja se mora napraviti, ne treba izmišljati toplu vodu, takve planove, takve strategije neke zemlje već imaju i mislim da možemo jako puno iskoristiti i da je ogroman neiskorišteni potencijal u našoj dijaspori.
ne samo dijaspori koja je otišla prije 10, 15 godina ili 20 godina, nego oni koji su tamo 40, 50 godina, koji okay, su da, snažni. Da njih možemo dobro koristiti da. U tom kontekstu. E sada, popis stanovništva je pokazao još veći taj nesrazmjer u broju birača i stanovnika po izbornim jedinicama i njih treba uskladiti sa Ustavom, odnosno Ustavni sud to već traži 10 godina, da se one moraju izjednačiti da glas vrijedi jednako. Međutim, tu je Slavonija u opasnosti, mislim u opasnosti, obzirom na manji broj stanovnika, da će birati manje zastupnika nego ostatak Hrvatske. Prvo, i HDZ je najavio da će ići s novim zakonima. Po vama, u kom smjeru bi to trebalo ići? Prvo, to je prilog SDP-a. Kao i dosta što SDP-ovi prilozi su uvijek bili na štetu Slavonije, pa ću se vratiti malo u prošlost, pa ću podsjetiti neke čelnike SDP-a koji su donijeli, iako smo svi upozoravali, tada bio načelnik općine jedne u Osječko-baranjskoj županiji i upozoravali da se ne smije donijeti statistička regija u kojoj je Zagreb i Slavonija u istoj statističkoj regiji. Ne, to je donešeno na štetu ne Zagreba, nego opet Slavonije. Ispravljeno je to sada u ovim novim statističkim regijama i o tom smo već komunicirali. Pa tako i ovaj prijedlog SDP-a ide upravo u tom smjeru. Kome nego Slavoniji uzeti? Zašto Slavoniji uzeti? Slavoniji se neće uzeti. Ja to kao zastupnik interesa Slavonije i u Hrvatskom saboru, dok sam bio saborski zastupnik i sada kao netko koji je župan na kraju krajeva, i takav je stav generalno i predsjednika stranke. Znači, neće se uzimati nitkome, o tom se već razgovaralo. Radit će se na drugačijem slaganju tog problema, to jest rješavanju tog problema u ovom trenutku. Naravno, da se ne mogu reći, niti znam ni ja kako će to izgledati, ali da će se uzeti recimo 4. izbornoj jedinici 1, 2 ili 3 zastupnika da bi se dalo, ne znam, nekakvoj drugoj izbornoj jedinici. Ja se s tim ne slažem. To nije pošteno, to nije ispravno. Dobro, ali bi bilo u skladu s brojem stanovnika, odnosno birača? Je, a zašto je? Zbog čega Slavonija ima manji broj stanovnika? Zbog čega? Pa upravo zbog nekakvih politika koje su jesu bile okrenute upravo prema tome da nije bilo toliko ni želje, ni volje, ni političke da se Slavoniji kao takvoj i pomogne. Mi olako prozivamo u politici Slavoniju, Dalmaciju, ne znam, Liku, Banovinu, kao to je nešto ok, nešto je slabije razvijeno. Mi se na neki način jednostavno odričemo tih ljudi i tog prostora. Nije izborna jedinica samo ljudi. Izborna jedinica je prostor. Vi ako ćete prostor koji obuhvaća 4. izborna jedinica, a to je granično područje, kao što sam napomenuo na početku, sa Mađarskom i vamo na istoku sa Srbijom, ok, reći ok, vi sad imate manji politički utjecaj u vladi ili vas ima manje i manje ste bitni. Ja mislim da to nije dobar znak. Šta onda, kako ćemo onda i u ovom smjeru demografske obnove objašnjavati ljudima i pokušavati revitalizirati taj prostor? Dobro, hoćete reći da HDZ neće ni predložiti zakon koji bi išao u smjeru da Slavonija ostane uvjeren da neće. Ja sam uvjeren da neće. Bez kojeg zastupnika. Rekao sam razgovarao bio sa premijerom, sa predsjednikom stranke, razgovarali smo o tome, komentirali smo temu prijedloga Peđe Grbina iz SDP-a i svi smo se naravno složili da to nije dobro, da to nije dobar potez. Na kraju to može izazvati puno, puno veće probleme za političku scenu u Hrvatskoj i u budućnosti, ali o tom može drugi put. Dobro, HDZ je najavio zapravo do ljetne stanke da će predstaviti zakone, da će ići ili da se po izbornim jedinicama promijeni broj zastupnika koji se bira ili da će se zapravo redefinirati granice izbornih jedinica. Ok, vi ćete očito kao čovjek s terena imati tu, a ne samo vi, nego svi očito relevantni faktori, nešto za reći u kreiranju tog novog modela izbornih jedinica. Pa naravno, mislim da u tom procesu, u tom projektu, da ćemo biti svi uključeni, i javnost, i mi, naravno, i lokalna samouprava, i naravno i vlada, i sabor, da ćemo moći argumentima ovaj puta objašnjavati da Slavoniju ne možeš stavljati i ne možeš uspoređivati, kao što sam rekao na početku, i stavljati u statističku regiju recimo sa Zagrebom i davati im iste šanse kao što ima Zagreb, to jest ne, nego obratno, u biti smanjivati im šanse koje mogu, jer se umjetno povećan naš indeks razvijenosti, sad da ne idemo u detalje, imali smo problem gdje nismo mogli apsorbirati nekoliko milijardi eura ili kuna koji su nam bili na raspolaganju iz fondova EU, ali jednostavno nismo mogli. Moramo shvatiti da područje poput Slavonije je strateški, neću reći najbitnije, svaki dio Hrvatske je bitan, ali ono što Slavonija u budućnosti će predstavljati, što predstavlja i sada, a to je proizvodnja hrane. To je nešto što je u ovom trenutku još uvijek u nekakvim najavama da će biti broj jedna stvar zbog čega će se interesi svjetski lomiti, uskoro će to i doći tako. I ako Slavoniju ostavimo, i ako Slavoniju ne budemo vodili brigu o Slavoniji, prvenstveno Slavonija je kroz povijest i branila i hranila, to se kod nas u Slavoniji kaže. Znači, Slavonija je dobra kad treba braniti i hraniti, ali evo sad kad trebamo, onda prvo što će, nego će se doći inicijativa da se nama uzme, ne znam, jedan ili dva saborska zastupnika. To je kao prvo pogrešna poruka,
Kao drugo, Slavonija je strateški izuzetno bitna za cijelu Hrvatsku i u nacionalnoj sigurnosti, kao što je pokazano 1991. godine, jer sav udar, prvi udar i najveći udar i najveći broj žrtava i najveće stradavanje su upravo dogodile u Slavoniji. I Slavonije. Ok, vi nećete dati da se broj zastupnika smanji. Idemo na još jednu temu, ona se tiče izbornih pravila u Bosni i Hercegovini, gdje se također vodi bitka za prava zapravo Hrvata kao konstitutivnog naroda, budući da smo malobrojni pa bivamo preglasani. Ovdje je bio gost Nino Raspudić, koji je zapravo vrlo oštro napao premijera Plenkovića, nazvavši ga briselskim poltronom koji ne želi mrdnut prstom za nikoga, pa tako ni za prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi imamo jedan problem u politici, a to se zove da ljudi nisu vjerodostojni u političkom smislu komunicirati, razgovarati i okriljivati nekoga za nešto i zagovarati neku ideju. Ja mislim da je upravo Raspudić jedan od tih. To sam prije bio i govorio kada su bili izbori za predsjednicu Republike Hrvatske, pa smo tada spominjali neke kandidate, pa sam o tom bio govorio, kada kraj se to pokazalo potpuno istinito. A isto to mogu reći za gospodina Raspudića. Recimo, mi svi u HDZ-u za Raspudića mislimo da je u biti u temelju svom, u svom postojanju ljevičar, a ne desničar. E da je samo jednostavno pronašao nišu gdje će sada politički djelovati kao takav i on sada u ovom trenutku djeluje. Ali zanimljivo je to da je potpuno usklađena komunikacija Raspudića, ljevice, još onih koji se smatraju u nekakvom okviru ljevice, ali sad ne znam kako se zovu gospođa ona radnička. Dobro, Radnička fronta. Radnička što je fronta bila, i tako. Znači, praktički su u potpunosti usklađeni i usklađeni su naravno sa predsjednikom Republike Hrvatske. Tu nešto po meni nije okej i nije nešto u redu. S druge strane, kad govorimo o napadima koji su sada od strane Raspudića toliko intenzivni, a govorimo i o stvarno i riječima koje ne bi trebao on koristiti kao saborski zastupnik i kao netko što koji ima velike ambicije u politici u budućnosti, to je da komunikacija s kojom on komunicira nije na razini koju bi trebala biti. To sam mislio reći, to je već tako jako dugo u politici kod nas u Hrvatskoj, ali ono što je bitno to je da u ovom trenutku niti Raspudić, niti bilo tko drugi ko na takav način komunicira ne pomaže pregovorima Republike Hrvatske i Hrvata, predstavnika Hrvata u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, u interesima Bosne i Hercegovine, to jest interesima Hrvata u Bosni i Hercegovini. Postoje neke stvari u politici, kao što sam rekao, demografija, a to su interesi Hrvata u Bosni i Hercegovini i interesi Hrvata, recimo, u Vojvodini, oko kojih ne bi trebali imati niko problem, niti SDP, niti Raspudić, a niti HDZ. Dobro, Raspudić ovdje baš kaže da treba raditi više. On smatra da bi se trebalo napraviti više po pitanju prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Znači, s ovakim izjavama, u biti u kojem on pokušava deklasirati osobu koja je u trenutku premijer Republike Hrvatske, koji naravno zastupa i vodi interese i naravno ima utjecaj u pregovorima. Na kraju krajeva nedavno su i bili dio pregovora održan u Dubrovniku između Izetbegovića i premijera Plenkovića. Na taj način pokušavaš i radiš loše tim pregovorima i procesu pregovora koji su vrlo, vrlo osjetljivi. Kao što ste vidjeli sada, pregovori se nastavljaju nakon 4 dana dalje, nije se ništa konkretno dogodilo. Ako dolaze takve političke poruke iz Hrvatske, kako onda na nas mislite gledaju... Mislite da Raspudić time odmaže? A kako onda na nas onda gledaju sa pregovaračke pozicije, sa druge strane stola, kad mi u Hrvatskoj nemamo konsenzus o tome da li u Bosni i Hercegovini pregovaramo u dobro namjeri ili ne dobro namjeri. Ja mislim da je potpuno suludo u ovom trenutku uopće izjaviti i razmišljati o tome da aktualna hrvatska politika bilo šta radi, a da ne bi pomogla Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Dobro, ima li nade nade da se u Bosni i Hercegovini doista ispregovaraju izborna pravila, izmijeni ustav na način da Hrvati doista mogu konzumirati to svoje pravo i birati svog predsjednika u predsjedništvo BiH, budući da nas se preglasa i onda nam Bošnjaci biraju predstavnika koji... Ono što je u slučaju Bosne i Hercegovine. Očigledno je da problematika Hrvata u Bosni i Hercegovini ne može se riješiti za stolom i da ćemo morati imati svakako posrednike, da će se morati umiješati i velike sile koje su na kraju krajeva do toj situacije i dovele u Daytonu. I zato je vrlo pipljivo i vrlo je krhko ovo pregovaranje i moramo apsolutno sve imati isti cilj u tome i pomoći kako god i na koji bilo koji način.
kako na kraju kraja gospodin Raspudić i je rodom iz Hercegovine i on bi sa svojim nekakvim znanjem, možda i političkim iskustvom ili političkim djelovanjem mogao pomoći, a ne koristiti svaku sekundu medijskog prostora napasti ili HDZ ili nekog od nas pojedinačno ili premijera. Zato kažem da neke stvari u politici, kao što je demografija, kao što je status Hrvata, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i Hrvata u Vojvodini, koji još gori nego Hrvata u Bosni i Hercegovini, moramo svi zajednički stati kao država, kao sabor, praktički plebiscitno to podržati i podržati sve one napore koje se rade. Ako misli Raspudić da može sad bolje ispregovarati sa Bosnom, nek ode nek pregovara ako može. I neka dobije na kraju kraja političku potporu da... Dobro, okej, okay. Nitko ga u ovom slučaju nije oporba, ništa ne pita, šta ali... Želim, okay. Molim da završim. Znači, nije posao oporbe apsolutno sve što napravi vladajući kritizirati. Kritizira ono što ne valja, ono što misliš da nije dobro. Ali ne apsolutno sve što se napravi ili što misliš da bi ti trebalo možda bolje napraviti, ti uzmeš i kritiziraš. I to kritiziraš na takvoj razini kako razine. Nekoga nazivaš poltronom, na nekoga nazivaš ne znam ovakvim ili onakim. Ali, kažem, evo, mi recimo u HDZ-u su mislili da on biti ljevičar. Kao na kraju krajeva, Google pamti, pa možete provjeriti. Pa Google pamti, znači, Raspudić je ljevičar, a ne desničar. Ok, on će imati prilike, pretpostavljam, i odgovoriti na to. Idemo otvoriti još jednu temu, a to je tema Ukrajine. Koji su vaši stavovi po pitanju Ukrajine? Evo, vidimo ovdje veliku razliku između onog što zagovara premijer i onoga što zagovara predsjednik. Dakle, treba li tu Hrvatska se ponašati kao članica NATO saveza i ako budemo pozvani, ako dođe doista do ratnog sukoba i mi tu pripomoći ili se trebamo držati po strani? Mi površno o toj temi komuniciramo. Vrlo površno se komunicira u hrvatskoj javnosti o toj temi. Moramo znati nekoliko parametara da bi mogli zaključiti nešto što je realno moguće da će se dogoditi i ono realno što se stvarno ne može dogoditi. A to je da Ukrajina nije uopće članica NATO saveza. I kao takvi članice NATO saveza nisu niti obavezne intervenirati u Ukrajini. U ovom slučaju govorimo o tome da mi jesmo članica NATO saveza i da smo članica Europske unije. I kao takvi se moramo ponašati. Mi ne možemo uzimati samo ono što se nama sviđa iz Europske unije i iz NATO. A ono što nam se ne sviđa reći, ok, to nas ne zanima. U ovom slučaju, nijednom trenutku nije uopće bilo ni upitno da li će hrvatski vojnici ići u Ukrajinu. Hrvatski vojnici neće ići u Ukrajinu, jer Ukrajina nije članica NATO. Niti imamo mi to obavezno, niti će hrvatski vojnici ići. Ono koja je uloga hrvatske vojske, hrvatske države ili eventualno buduće nekakve mirovnih misija je ono iskustvo koje mi imamo iz Domovinskog rata, iskustvo koje imamo kroz mirnu reintegraciju, koja je jedina mirna reintegracija u svijetu koja je napravljena onako kako je zamišljena i dovršena do kraja i uspješno je završena. Ali tema da će hrvatski vojnici 1500, 2000, 3000 ići tamo i ratovati, ginuti, je po meni neodgovorna izjava u kojoj podižemo na kraju krajeva i jednu razinu panike među našim društvom, u Hrvatskoj, među ljudima, posebice kad govorimo o obiteljima tih vojnika koji su u ovom trenutku u Hrvatskoj vojsci, koji su profesionalci. Znači, Hrvatska niti imala plan, niti ima plan, niti ima obvezu, niti ima postoji bilo kakav plan odlaska Hrvatske vojske u Ukrajinu. Dobro, možete reći da predsjednik Milanović to koristi malo u političke svrhe i tu temu Ukrajine nakon izjave premijera koji je rekao da ćemo mi znati isto odgovoriti ako dođe do eskalacije sukoba. Hrvatska je, o njoj smo govorili na početku, koliko nas ima, nas 3 milijuna, 3,8 milijuna sada ima, nas toliko i vani. Ali evo, 3,8 milijuna. Vojno smo bili spremni oduprijeti se agresiji koju smo doživjeli 1991. godine. Uspjeli smo se izboriti za svoju slobodu bez puno pomoći bilo koga. Ukrajina je tada među prvim zemljama koja je priznala Republiku Hrvatsku i od tada smo mi gajimo i dobre i prijateljske odnose. Mi u ovom trenutku niti imamo snage, niti imamo razloga, niti imamo kapacitete, niti interese zauzimati, pogotovo neću stranu da ćemo reći ok, mi idemo sada sa 2000 vojnika, idemo se postrojiti, idemo frontalno u rat sa Rusijom. Hrvatska treba, naravno, na temelju očuvanja suverenosti jedne države, prava ljudskih i svega onoga što čini ovaj problem koji se nadamo se neće dogoditi između Rusije i Ukrajine, zauzeti jedan stav koji je opći stav. Mi ne možemo se odlučivati niti za Rusiju, niti za Ukrajinu na način gdje ćemo mi ići u rat ili ćemo nekom dati podršku ili nećemo dati podršku. Mi možemo dati podršku ovu koju sam rekao. Naša iskustva iz Domovinskog rata, naša iskustva u diplomaciji, naša iskustva kroz mirnu reintegraciju i ono što NATO na kraju krajeva kao članica NATO imamo, ali to nije ono što sam rekao na početku.
nijednom trenutku bilo upitno da li će Hrvatska ići u rat, neće Hrvatska ići u nikakav rat u Ukrajini, će Hrvatska ići u rat tamo svojih granica. Jer to hrvatski narod i hrvatska vojska neće raditi, nije da to niti potreba, niti je to ikakva zadaća koja je stavljena pred nas. Dobro, vidjet ćemo i kako će se ta priča s Ukrajinom zapravo završiti. U svakom slučaju u Hrvatskoj se digla poprilična prašina i na toj temi. Evo, vama puno hvala što ste bili gost u programu N1. Prošli smo o demografiji izbornih jedinica pa i do ovih vanjsko-političkih tema. Hvala još jednom što ste bili naš gost. Hvala.